Posljednjih nekoliko tjedana hodamo s Petrom gore na šalatu u ortopedijsku ambulantu kako bismo mu gipsali noge. Nije ništa slomio, nego mu pokušavamo vratiti stopala u funkciju. Petar se rodio sa obostranim ekvinovarusom stopala i to nam radi velike probleme pri vertikalizaciji, odnosno želimo ga postaviti konačno na noge, jer stvarno za to pokazuje interes. Osim operacija, postoji još jedna metoda koja se koristi, koja je puno manje invazivna i ne stvara nikakve ožiljke, osim možda mali ožiljak na tetivi. I ta metoda nam je dostupna zahvaljujući jednom čovjeku. On je dr. Ignacio Ponseti. Što je točno ekvinovarus i što je Ponsetijeva metoda? Ekvinovarus je urođena deformacija gdje su djetetova stopala uvrnuta prema unutra i prema dolje. A Ponsetijeva metoda je danas u svijetu zlatni standard za ispravljanje toga, zato jer se stopala fizički pomoću gipseva vraćaju u željeni položaj. Proces ide tako da se djetetovo stopalo ručno, lagano isteže i namješta u pravilniji položaj, a onda se to fiksira gipsom. To je onaj klasični debeli gips koji ide gore od prepone skroz do nožnih prstića. I tako se to onda nosi tjedan dana i onda se taj gips skida i stavlja se novi. Time se mišići i tetive postepeno istežu. Koliko puta to treba ponoviti, ovisi o stanju djetetovog stopala. Mi smo sad s Petrom za lijevu nogu odradili 4 gipseva ili 5. Još moram spomenuti da se na kraju prije posljednjeg gipsa radi jedan mali rez na ahilovoj tetivi kako bi se stopalo vratilo u full pravilan položaj. I taj posljednji gips onda nosimo 3 tjedna. Kad prvi put dođete na gipsanje, normalno da vam nije sve jedno. Gledate kako doktor djetetu rasteže i namješta nogicu u pravilan položaj i prvi roditeljski instinkt vam govori da reagirate. Ali tu se treba odmah prebaciti i sjetiti se svoje uloge. Doktor zna što radi i u tom trenutku ne treba paničariti. Naš zadatak u ordinaciji je držati Petra, pokušati ga smiriti dok doktor radi svoj dio posla. Ono što smo mi kroz svo ovo vrijeme naučili je da morate komunicirati s doktorom, ali još važnije morate ga pustiti da radi svoj posao. Onda sve to skupa ima smisla. I ako sad pogledamo gdje smo počeli, a gdje smo završili, bez anestezija i bez rezanja, mi smo prezadovoljni. Nakon toga budemo nosili ortoze, čiji je posao držati ta stopala tu gdje smo ih dobili. Grdo je jedino to da kod artrogripoze uvijek postoji šansa da se stopalo vrati. To je takva dijagnoza. I s tim se budemo borili tak dugo dok Petar ne odraste do kraja. I to sam sad pričao za lijevu nogu. Desna noga je druga priča. Nju nažalost nismo uspjeli s Ponsetijevom metodom izravnati jer je tvrda kao beton i odmah nakon prvog gipsanja su se pojavili natisci i problemi. Nju ćemo nažalost morati operirati. I to tek slijedi, o tome onda napravimo drugi video, nećemo ništa na pamet. Pozitivni smo i nadamo se najbolje. I još samo da pohvalim Petra, on te gipseve i sve to skupa podnosi junački i čovjek se pokraj njega nekad zapita, je li meni zapravo teško? Nije. A sad bih htio malo o tom čovjeku koji je zaslužan za ovu metodu, čisto da mu posvetimo jedan dio videa jer njegov utisak u ortopediji je enorman i to ne govorim napamet. To nam je rekao i objasnio doktor ortoped kod kojeg se Petar vodi na šalati. Pa smo malo istraživali i ovo smo našli. Dr. Ignacio Ponseti bio je španjolski liječnik. Rođen je 1914. godine na otoku Menorči ili Menorci. Odrastajući uz oca urara, rano je naučio popravljati satove. Znanstvenici i povjesničari medicine se slažu da je upravo taj rani doticaj s preciznom mehanikom značajno doprinio njegovim kasnijim vještinama u ortopediji, gdje je potrebna iznimna taktilna osjetljivost za manipulaciju dječjim kostima i zglobovima. Medicinu je studirao na sveučilištu u Barceloni. Nedugo nakon njegove diplome započeo je španjolski građanski rat. Ponseti je 3 godine služio kao sanitetski časnik s činom poručnika, kasnije kapetana, na strani republikanaca. Rad u ortopedskoj i traumatološkoj službi gdje je svakodnevno zbrinjavao prijelome i teške ozljede na bojišnici usmjerio je njegovu karijeru prema ortopediji.
U nedostatku sanitetskih vozila, Ponseti je surađivao s lokalnim krijumčarima kako bi ranjene vojnike prebacio na sigurno u Francusku. Nakon poraza republikanaca, Ponseti je i sam pobjegao u Francusku, a potom u Meksiko, gdje je 2 godine radio kao liječnik opće prakse. Njegov se profesionalni put zauvijek promijenio 1941. godine, kada mu je kolega liječnik pomogao emigrirati u SAD, odnosno u Iowa, kako bi specijalizirao ortopediju pod mentorstvom uglednog doktora Artura Steindlera. Rezidenturu je završio 1944. godine. Kao mladi liječnik i član akademskog zbora bolnice sveučilišta u Iowi, Ponseti je bio zadužen za praćenje pacijenata koji su ranije bili podvrgnuti kirurškom liječenju ekvinovarusa i uočio je zabrinjavajući uzorak. Iako su operirana stopala u djetinjstvu naizgled izgledala korektno, ti su pacijenti u odrasloj dobi patili od izrazite ograničenosti pokreta, ukočenosti zglobova, kronične boli i ranog razvoja teškog osteoartritisa. Kirurški pristup nije rješavao problem, već ga je prenosio u odraslu dob. Motiviran lošim rezultatima invazivne kirurgije, Ponseti se posvetio temeljnim znanstvenim istraživanjima. Njegov rad obuhvaćao je kongenitalne i razvojne poremećaje kostiju i zglobova, poremećaje rasta kostura i biokemiju hrskavice. Početkom 1950. godina došao je do ključnih spoznaja o učinku aminonitrila na umrežavanje kolagena te je definirao obrasce zakrivljenosti kod idiopatske skolioze, dokazavši pritom da krivulje napreduju i nakon zrelosti kostura. Odnosno, otkrio je kako određene kemikalije utječu na izgradnju naših tkiva i opisao je kako se točno iskrivljuje kralježnica kod skolioze i dokazuje da se ona može nastaviti kriviti čak i kod odraslih osoba, dok su koste već potpuno narasle. Duboko razumijevanje biologije vezivnog tkiva i anatomije stopala omogućilo mu je da shvati kako su ligamenti, zglobne čahure i tetive novorođenčadi visoko podložni remodeliranju primjenom blage mehaničke sile zbog visokog udjela elastina i rane faze razvoja kolagena. Metoda zahtijeva specifično nježno pozicioniranje i istezanje stopala koje se zatim fiksira sadrenim gipsom koji seže od prstiju do prepona i onda se taj gips mijenja na tjednoj bazi. Postupnim rastezanjem omekšalih ligamenata stopalo se iz tjedna u tjedan vraća u gotovo normalno anatomsko poravnanje. Kod većine pacijenata u završnoj fazi korekcije prije postavljanja posljednjeg gipsa potrebna je perkutana tenotomija ahilove tetive. To je brz i minimalno invazivan zahvat gdje se jako malim skalpelom zareže ahilova tetiva i tako se stopalo onda može drastično poravnati u željeni položaj. Nakon skidanja posljednjeg gipsa presudno je nošenje posebne abdukcijske udlage, odnosno ortoze, kako bi se spriječilo vraćanje deformacije. Mala napomena, to je ekvinovarus djece s tipičnim razvojem. Artrogripoza je nešto posebno i tu je šansa za vraćanje stopala u ekvinovarus stalna. Iako se Ponsetijeva metoda desetljećima suočavala sa snažnim otporom tradicionalne ortopedske zajednice, koja je preferirala kirurgiju, dugoročne kliničke studije dokazale su njezinu izvanrednu učinkovitost. Oko 80% pacijenata su postizali izvrsne ili vrlo dobre dugoročne rezultate. Danas se metoda smatra apsolutnim zlatnim standardom liječenja ekvinovarusa na međunarodnoj razini. Kongenitalni ekvinovarus pogađa preko 100.000, prema nekim globalnim procjenama i do 200.000 novorođenčadi godišnje širom svijeta, pri čemu se 80% slučajeva javlja u zemljama u razvoju. 2006. godine osnovana je Ponseti International Association kako bi unaprijedila liječenje djece kroz edukaciju i istraživanje. Kao trajni spomenik njegovom doprinosu, njegov rođendan, 3. lipnja, globalno se obilježava kao svjetski dan ekvinovarusa, World Club Food Day. Ustanovljen je 2013. godine. Dr. Ignacio Ponseti posvetio je čitav svoj život usavršavanju metode, nastavljajući primati pacijente i obučavati liječnike iz cijelog svijeta sve do svojih 90. godina. Njegov rad i misiju nastavio je njegov dugogodišnji suradnik, dr. Jose Morquende. Prelaskom s destruktivne kirurgije na pametno biomehaničko remodeliranje tkiva, dr. Ponseti spasio je 100.000 djece od boli i invaliditeta, ostavivši iza sebe jedno od najvećih medicinskih nasljeđa 20. stoljeća. I upravo zato smo mu posvetili ovaj cijeli video.
izuzetan doktor i izuzetan čovjek koji je razmišljao izvan okvira, a to je ono što i mi promoviramo i na što potičemo. Mogao je ostati on na tome da bude nezadovoljan metodama, da samo prigovara i da upozorava, da govori okolo da to nije dobro što rade, ali ipak je odabrao biti taj koji će ponuditi rješenje. Odabrao je biti taj koji će istraživati, raditi, usavršavati svoju metodu i na kraju iza sebe ostaviti svijet malo boljim nego što je bio. Ajmo svi probati razmišljati na taj način, pa da vidimo kud će nas to odvesti. Vidimo se u drugom videu. Ćao, čao.